Ovo je prvi vrtić koji smo isplanirali, koji smo proveli javnu nabavu i koji smo izgradili u našem mandatu. Prvi od vjerujem 20 koliko namjeravamo izgraditi u gradu Zagrebu, što nije nezabilježeno u povijesti grada Zagreba. U ovom trenutku, evo, uz ovaj vrtić koji je otvoren, se gradi još 5 i kažemo po 20 planiramo pokrenuti i završiti do kraja mandata i to je nezabilježeno u povijesti grada Zagreba. I nekako uz sve te vrtiće uvijek se prvi nekako i koji u drugim stvarima u životu najviše pamti. Tako da ćemo i mi najviše pamtiti ovaj podrični objekt gdje će vrtić osjesiti u Kašini i kad smo ga planirali i kad smo otvorili radove koji se trajali u godinu dana i doista u rekordnom roku izvođač to napravio jer se radi o modularnoj zgradnji i nikad nećemo zaboraviti ovaj prvi vrtić. A sigurno kažem da će biti jako, jako puno u našem mandatu.